Stjenke oko kokpita na brodici na rezine 630 su dosta široke, a niska ograda pomaknuta je uz vanjski rub, te se cijelom dužinom može koristiti kao sjedalo. Prostor u bokovima iskorišten je za gavune i svakom boku je po jedan suhi gavun s ugrađenim akumulatorom. Škaf iznad motora je podignut u odnosu na dno kokpita, ali nimalo ne smeta. Čak je iskoristiv kao radna površina, odnosno sjedalo i nosač stola u kokpitu. Kanal oko škafa spojen je s otvorima za drenažu po krmi, ali tako da je prekriven drvom i da je sve u razini kokpita. Podizanjem škafa motor je potpuno otvoren i pristupačan sa svih strana. Prostor ugrađene platforme na krmi brodice na rezine 630 praktičniji je nego li je bio iskorišten za kokpit. Platforma je dovoljno velika i postavljena nisko uz površinu mora. S desne strane ima ugrađen jednostavan nosač pomoćnog vanbrodskog motora. Interijer je ostao isti, dvije postelje u pramcu duže od 2 metra, koje se mogu povezati u jednu veliku. Lijevo nosač kuhinje u kontra štampi i desno komotan prostor kormilara. Naravno i ovdje su svi slobodni prostori iskorišteni za gavune. Osim većih zahvata, valja spomenuti kako je kokpit brodice na rezine 630 dodatno spušten, dakle dublji i sigurniji, a uronjena platforma na krmi proširena, čime se postigla još veća stabilnost. Sve navedeno potvrđuje ocjenu kako se radi o veoma funkcionalnom i dobro iskorištenom prostoru na brodici.